Poštovani organizatori, dragi sudionici, iako sam danas spriječen biti s vama, nažalost, u Tuheljskim toplicama, drago mi je da vam se mogu obratiti barem na ovaj način. Današnji svijet obilježen je ratovima i neizvjesnošću, a posljednje krize jasno pokazuju da Europa više nema pretjerano izbora nego biti odlučnija, nastupati s više garda i manje ovisiti o drugima. Upravo u tom kontekstu dolaze do izražaja i važnost novog europskog proračuna. Osobito za manje države poput Hrvatske, jer će snažno utjecati na razvoj, konkurentnost i otpornost u godinama koje dolaze. Kao izvjestitelj Europskog parlamenta vodim pregovore za takozvani prvi stup novog višegodišnjeg financijskog okvira za nacionalne i regionalne partnerske planove. Riječ je o najvećem elementu budućeg proračuna, o takozvanom megafondu u vrijednosti od 865 milijardi eura, koji treba objediniti ulaganja od kohezije do poljoprivrede, preko zapošljavanja, obrazovanja i inovacija, pa do infrastrukture i upravljanja granicama. Komisija taj model predstavlja kao jednostavniji i učinkovitiji, ali potrebna fleksibilnost jednostavno ne smije značiti i neizvjesnost. Pojednostavljenje ne smije voditi udaljavanju odluka od terena, a povezivanje reformi s isplatama i investicijama jednostavno mora imati zdravorazumski slijed i uvjetovanost. Bez obzira na sve ostale izazove, sljedeće proračunsko razdoblje mora potvrditi da su kohezija, poljoprivreda, ruralni razvoj i snažne lokalne zajednice i dalje među njezinim ključnim prioritetima. Iako poljoprivreda čini oko 30% predloženog NRPP-a, odnosno Nacionalnog regionalnog partnerskog plana, riječ je o realnom smanjenju u odnosu na sadašnje razdoblje. Parlament je zbog toga jasno poručio da prijedlog novog proračuna ne može biti prihvatljiv bez značajnih izmjena. U teškim, iscrpnim i dugotrajnim pregovorima koji se zahuktavaju ovih tjedana u Briselu, posebno nam je važno očuvati ravnotežu između novih izazova poput konkurentnosti, obrane, ali isto tako i novog pristupa migracijama, te snage i prepoznatljivog identiteta tradicionalnih politika kao što su poljoprivreda i kohezija. Radimo na nacrtu izvješća i istodobno razgovaramo sa dionicima i predstavnicima iz različitih područja koji su zainteresirani za to kako će na kraju krajeva višegodišnji financijski okvir izgledati. Povijesno iskustvo pokazuje nam da u pregovorima ništa nije unaprijed zadano, a da se o konačnim financijskim omotnicama pregovara do samoga kraja. Tako je indikativna omotnica za Hrvatsku, koja je predviđena u iznosu od 16,8 milijardi eura u tekućim cijenama, prije svega predstavlja polaznu točku, a ne nekakav unaprijed zajamčen iznos, i to je nešto o čemu će se itekako pregovarati. Zbog toga svega ovo nije i ne može biti samo rasprava o brojkama, nego je uvelike i rasprava o smjeru Europe, zbog čega zahtjeva ozbiljnost, ravnotežu i jasnu viziju. Hoće li poljoprivreda ostati temelj europske sigurnosti i razvoja ili će postati kolateral nekakvog fleksibilnijeg proračuna? Odgovor na to pitanje bit će politički i upravo zbog toga fokus mora ostati jasan i nepromijenjen. Bez snažne, stabilne i pravedno financirane poljoprivrede i ravnomjernog razvoja nema ni sigurne Europe. Želim vam uspješnu konferenciju i uspješnu razmjenu mišljenja. Zajedno sa svojim uredom stojim i dalje na raspolaganju.